situaciju u Trstenovu možda čak i važnija od vodoopskrbne mreže. Ali korak po korak sve ćemo ispuniti ono što smo se dogovorili i ono što smo obećali. Evo još jednom, drago mi je što vas okupio ovako velik broj, jer to onda znači i vidi se koliko je mještanima Trstenoga važno ovakav jedan infrastrukturni objekt, i onda znači da smo novce koje smo uložili, uložili ih dobro i u plemenito djelo, jer ovdje će se igrati djeca, igrat će se i malo starija djeca i oni odrasli. Tako da svak će naći svoj prostor ovdje. I evo, još jednom hvala vama svima na dolasku, a posebno hvala mjesnom odboru i njegovom predsjedniku, gospodinu Antunu Boškoviću, koji je pružio tu inicijativu prema gradu Dubrovniku, a grad Dubrovnik je podržao. Hvala vam lijepa i živjeli.